Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. U zadnje 24 sata na području Brodsko-posavske županije evidentirana su 33 nova pozitivna nalaza osoba zaraženih koronavirusom, a broj aktivnih slučaja povećan je sa 146 na 157. Trenutna sedmodnevna incidencija u županiji iznosi 111, a 14-dnevna 212. U zadnja 24 sata nije bilo preminulih osoba od COVID-19. Hospitalizirane su ukupno 42 osobe, 5 osoba više nego prethodni dan. A 1. ožujka pokrenut je sustav prijavljivanja građana zainteresiranih za cijepljenje protiv COVID-19. Osim prijava liječnicima obiteljske medicine, građanima je od prije nekoliko dana dostupna i prijava putem internetske stranice cijepise.zdravlje.hr te besplatnog telefona 0800 0011. Cijepljenje protiv koronavirusa, jeste za ili protiv? Da, ja sam se već upisala, ja sam za. Gdje ste se upisali? Kod svog obiteljskog liječnika. Znate li da se sad može i preko interneta i preko telefona prijaviti za cijepljenje? Da, ali sam čula da ne treba na dva mjesta. Ja sam se cijepila prvo cjepivo i čekam sa 16.3.2. Kakva je bila procedura? Kom ste se prijavili? To me je prijavio moj osobni liječnik. Utvrdila je konačnu listu studenata kojima je odobrena stipendija za aktualnu akademsku godinu. Riječ je o 52 stipendista koji studiraju na području županije i koji će mjesečno primati 800 kuna. Za stipendije je u ovogodišnjem proračunu županija izdvojila 1.100.000 kuna. Evo, ove godine smo u proračunu za 2021. godinu osigurali nešto više stipendija za naše studente. Htjeli smo prije svega iznaći način da im pomognemo da što lakše završe svoje studije. Naravno, sa naglaskom da želimo da nakon završetka studija da se vrate i rade na području Brodsko-posavske županije. Udomiteljstvo kao privremeni oblik smještaja djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi i dalje je slabo razvijeno u Hrvatskoj. Iz tog razloga mijenjao se i Zakon o udomiteljstvu koji je uveo i nove vrste udomiteljstva, pa se tako uvodi udomiteljstvo kao zanimanje koje se može obavljati kao standardno udomiteljstvo ili specijalizirano udomiteljstvo za djecu. Na Brodsko-posavskom području trenutno je 18 udomiteljskih obitelji, a prijavile su se i 3 nove, što je u odnosu na potrebe i dalje malo. Jedna od udomiteljica Velikog srca je i Mara Anđelić iz Trnjana. Sve je počelo prije 15 godina, a kroz njezin dom prošlo je 30 djece kojima je hitno trebao privremeni smještaj. Neka djeca tu ostanu i duži niz godina. Većinom dođu u velikoj traumi i ne znaju kući sa sobom i onda to tako krene malo pomalo i oni su sprijatelji i samo mogu reći da sam on svoji 15 godina, troje djece već otišla na posvajanje iz moje obitelji i zadovoljna sam sa tim obiteljima koji su posvojili tu djecu i čujem se s njima i presretna sam. To je jedan sretan trenutak. Emotivno je težak, ali vjerujem da je sretan. Da, to je sretan trenutak. Iako je puno teško i svaki dio srca moga ode s tim djetetom, ali ipak sam sretna što se mogu s njima čuti, što se mogu s njima ponekad vidjeti. I to me čini sretno. Među 14 klubova u natjecanju skupine Istok prve županijske lige, nogometaši Slavonca iz Gornje Bebrine nalaze se u sigurnoj sredini prvenstvene ljestvice na 9. mjestu. Nemaju veliki zaostatak za 4. mjestom na kojem je Podcrkavlje, u koje im je ove zime otišao dosadašnji trener Željko Tadijanović, kojega je naslijedio Zoran Galetić. Uz novog trenera u Gornjoj Bebrini, nakon dugog niza godina, vratili su svog iskusnog igrača Tomislava Đurkovića, koji će za Slavonac biti veliko pojačanje. Uz njega u klub su se još vratili Matej Lovrić iz Mladosti, Bitsko Selo, Antonio Musa iz Budenike Kolonija i Ivan Musa iz Save Svilaj. Ove zime Slavonac iz Gornje Bebrine napustili su Zvonimir Sulić koji je otišao u Slogu Gromačnik i Filip Breznik koji je pristupio Sibinskoj Mladosti. S pripremama je Galetić krenuo 2. veljače, dok na treninzima ima oko 12 igrača, te su do sada odigrali 3 trening utakmice. Inače, nisam još uvijek upoznat oko s ekipom, tek sam došao, jer najteže to preuzimati u ovom dijelu
u tom zimsko-proljetnom dijelu ciklusu i ova korona kakva je, malo nam je teže okupiti pripreme i teže je sastaviti igrača, ali mislim da će biti dobro, ekipa je dobra. Dečki su super, ljudi su korektni oko kluba i nadam se i dobrim rezultatima kao i do sada. Do kraja dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s kišom, osobito prema kraju dana i noći. Vjetar će okrenuti na sjeverni i sjeveroistočni, lokalno s jakim udarima. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom do 16 Celzijevih stupnjeva. Navečer u unutrašnjosti će biti osjetno hladnije. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.